Tajne ruskog državnog terorizma. Analiza stoljetne prijetnje. Zar nas povijest nije naučila? Ruski državni terorizam nije izum modernog doba, već stoljetna praksa koja seže u mračne dubine prošlosti. Razotkrivamo korijene i metode ove opasne strategije. Analiziramo kako se ruski državni terorizam razvijao kroz povijest, od opričnika Ivana Groznog do današnjeg FSB-a. Raspravljamo o kontinuitetu metoda i ciljeva, te kako su se mijenjali s vremenom. Car Ivan Grozni s njegovim opričnicima postavio je temelje za brutalno gušenje neistomišljenika. Ta praksa se nastavila kroz stoljeća, evoluirajući u sofisticiranije oblike državnog terora. Ohranka, carska tajna policija, koristila je infiltraciju i provokacije kako bi uništila ljevičarske pokrete. Njihove metode su bile preteča onoga što će kasnije koristiti Čeka i KGB. Razmatramo ulogu komunističkih tajnih službi u širenju terora i represije. Analiziramo kako su Čeka, NKVD i KGB koristili nasilje i propagandu za održavanje vlasti. Čeka, pod vodstvom Feliksa Dzeržinskog, postala je simbol brutalnosti i nemilosrdnog progona neprijatelja države. Njihove akcije su ostavile trajan ožiljak na ruskom društvu. NKVD je provodio staljinističke čistke, likvidirajući stotine tisuća nevinih ljudi. Tijekom Drugog svjetskog rata njihova uloga u kontroli i kažnjavanju sovjetskih vojnika bila je posebno okrutna. KGB, mač i štit komunističke partije, nadzirao je političke disidente i vjerske organizacije. Njihove metode su bile sofisticirane, ali cilj je ostao isti – gušenje slobode i neistomišljenika. Istražujemo kako FSB nastavlja tradiciju ruskog državnog terorizma u modernom dobu. Raspravljamo o njihovoj ulozi u hibridnom ratu, dezinformacijama i političkim ubojstvima. FSB je doživio potpuni poraz na početku ruske invazije na Ukrajinu. Njihove pogrešne procjene i ružičasta slika koju su servirali Putinu doveli su do katastrofalnih posljedica. Putinova propaganda i mitološka vizija ruskog svijeta utjecali su na rad FSB-a. Njihove procjene su se prilagođavale predsjednikovoj viziji, bez obzira na stvarnost. Ruski državni terorizam nije samo povijesna činjenica, već i stvarna prijetnja današnjici. Moramo biti svjesni opasnosti i poduzeti mjere za zaštitu demokracije i slobode. Ne dopustimo da nas zavara Putinova propaganda. Okrenimo leđa lažima i dezinformacijama. Podržimo Ukrajinu i sve one koji se bore protiv ruskog agresora. Pozivamo novinare, političke analitičare, stručnjake za sigurnost i široku javnost da se aktivno uključe u borbu protiv ruskog državnog terorizma. Informirajte se, educirajte druge i djelujte. Zajedno možemo zaustaviti ovu opasnu prijetnju.